Dobar večer i svima vama, dragi naši gosti i prijatelji festivala. Evo, i zastava našeg festivala se podigla. I sve smo bliže završnom činu svečanog otvorenja. No, prije početka predstave, zadovoljstvo mi je pozvati gradonačelnika grada Šibenika, gospodina Željka Burića, da nam se obrati prigodnom riječju. Drage moje Šibenčanke i Šibenčani, dame i gospodo, dragi gosti, dozvolite mi da posebno pozdravim predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, zamjenicu ministra kulture, gospođu Anu Lederer,
sve druge predstavnike ostalih naših ministarstava, poštovane zastupnice i zastupnike Hrvatskog sabora, naše europarlamentarce, našeg župana Šibensko-kninskog gospodina Gorana Pauka i naravno na kraju našeg biskupa monsignora Antu Ivasa. Evo, ja moram reći upravo ono što mislim. Hvala predsjednice što ste večeras sa nama. Hvala ne samo zato što ste uvelečali svečanost otvaranja 56. Međunarodnog festivala djeteta, nego zato što ste s nama u godini na koju smo mi ponosni. 950 godina od spomena grada Šibenika, najstarijeg izvornog hrvatskog grada. Mjesec lipanj je nama Šibenčanima posebno drag. Drag nam je zato što zaista u tim danima Šibenik postaje grad djece, ali i grad veselja i radosti. U tim danima i roditelji su postali djeca, jer zajedno sa svojim najmlađima otkrivaju uvijek neotkrivene kutke ovog prekrasnog grada, njegove skale, kale, uličice, njegovu bogatu povijest. I zato ja želim da ovaj naš festival dugo, dugo živi, da uvijek donosi radost i veselje i optimizma života. Zato vam hvala svima. Hvala lijepo. Hvala gospodinu gradonačelniku. A meni je pripala iznimna čast i zadovoljstvo pozvati za riječ pokroviteljicu našeg festivala, predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Draga djeco, drage Šibenčanke i Šibenčani, dragi gosti, dobra vam večer svima, srdačno vas pozdravljam ove prekrasne ljetne svečane večeri na otvorenju 56. Međunarodnog dječjeg festivala ovdje u Šibeniku. S posebnim sam veseljem večeras s vama, ne samo kao pokroviteljica ovoga festivala, nego doista kao njegov veliki prijatelj. Pratim ga već godinama, najprije u svojoj dječjoj dobi, a onda sam i s velikom radošću i kao mama sa svojom djecom odlazila na priredbe i radionice u našem prekrasnom, dragom hrvatskom Šibeniku. Ovih će dana šibenske ulice odzvanjati dječjim smijehom. Ima li ljepšeg poklona Šibeniku za 950. obljetnicu njegova spomena kao prvog hrvatskog grada ovdje, nego upravo ta dječja kreativnost koja će se odražavati ovih dana. Činjenica da će gradom vladati djeca i svi oni koji su mladi u srcu. Kroz ovaj festival na ovim ulicama odrasli i izrastali mnogi talenti u glazbi, u umjetnosti, u sportu. I vjerujem da će tako biti i ove godine i u buduće. Vjerujem da ćete svi s radošću polaziti ne samo večernje priredbe, nego i kreativne radionice. Držim da su one doista najbolji način kako razvijati dječju kreativnost, razmišljanje, kako zapravo postaviti ono o čemu svi ovih dana razgovaramo, reformu našeg školstva, našeg obrazovanja. Kako kroz igru, kroz smijeh, kroz radost, kroz ljubav prema znanosti, prema učenju oblikovati likovnu, glazbenu i svaku drugu kulturu. Zahvaljujem svima koji su uložili toliki napor da se ovaj festival održava godinama. Evo da danas slavi 56. rođendan. Vjerujem da će on trajati još jako dugo, dugo i naravno svima želim puno uspjeha, puno radosti i puno užitka u svim predstavama i svemu što će pružiti festival. Hvala vam lijepa i svako dobro. Zahvaljujemo i gospođi predsjednici na njenim riječima podrške. Vidi ono dvoje. Odakle su oni? Ne znam. Izgledaju kao da su iz srednjeg vijeka. Možda 1066. godina. Ne znam.
Hej, vas dvoje, što vi radite ovdje? Možda i oni žele održati kratak govor. Ma ne, mi smo došli drugim poslom. Došli smo proglasiti festival otvorenim. Zbilja? Zbilja. Pa sad, ako je tako, samo izvolite. 56. Međunarodni dječji festival u Šibeniku je otvoren!
kuće svoga gnjezda, što na srce majke kuća, u zvoniku ispod svijesta. Stavaju stare lupe i treperi, su kao ruke koje prate bijeli brod. U kamenu kreva peta, njom je kruhe težak put. A su ja, kad ih treba, stara zvoga. Mila, sve si mila i sve jesi, lanterna mi noća skuri, kuri kaži do nebe si. Naše kampanela i sature oko tebe. Ajde zajedno! Kad bi svi ljudi na svijetu odlučili ruke na svijetu i nikada igru ne završe, ne pleti u san. Ajde, brže, brže! Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu odlučili, ljudi na svijetu odlučili da možemo li još sve. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu. I siva lica, sivo nebo i ulica. Trebam smijeh i trebam boje,
neko mjesto samo moje. Sanjam, sanjam svijet davno izgubljen, rukom nekom nježnom, nježno napravljen. Sunčano mjesto postoji, znam, svatko ga mora otkriti sam. Možda na tajnoj zvijezdi svjetluca i lune komku tku srca. Sivi dan i siva pjesma, siva soba za sve tjesna. Trebam sve što nije tuga, mjesto gdje sam neka druga. Sanjam, sanjam svijet davno izgubljen, rukom nekom nježno, nježno napravljen. Sunčano mjesto postoji, znam, svatko ga mora otkriti sam. Možda na tajnoj zvijezdi svjetluca i lune komputku srca. Sunčano mjesto postoji, znam, mjesto u kojem blista i tama. Možda je pjesma, siva soba za sve tjesna. Trebam sve što nije tuga, mjesto gdje sam neka druga. Trebam sve što nije tuga, mjesto gdje sam neka druga. Mjesto gdje sam neka druga, mjesto gdje sam neka druga. Toto! Toto, dođi! Dođi, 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 dođi! Duša! Dođi! Gospode Bože, gospode pomozi! E, moja M. Još se nisi navikla na dječji smijeh, a ima već godina dana da je naša Doroti s nama. Ja nikada neću razumjeti čemu se čovjek na ovom svijetu ima smijati. Pa svijet je siv, tmuran, kao ovaj Kansas oko nas. A ovo naše jadno siroće se smije svemu i svačemu. Sjećaš li se kad smo se mi tek uzeli, a? Bila si mlada i rumena. A sad si posivila od vjetra i sunca, a i nekad si se puno više smijala. To je zato što si se i ti nekad puno više šalio, znaš. A sad samo šutiš i radiš od jutra do mraka. Pa barem je Toto sretan. Njemu ne smeta ni Kansas, ni posivjela trava. Trava, Ema. Doroti, trava! Povija se. Povija se. O, gospode, pomozi. Oluja, Ema, dolazi oluja. Pokupi dijete, ja idem privezati stoku. Toto, jedan. To je uragan. Dva. Vijavica, pijavica. Tornado. Pogledaj, Toto. Tri. Tako. Četiri. Tornado. Doroti, Doroti, brzo dijete. Brzo u sklonište, brzo. Brzo unutra. Moramo se zatvoriti! Ovakav tornado može ščupati stablo, odnijeti krov, može srušiti kuću! Toto, čekaj! Doroti, idemo natrag! Doroti, dijete, brzo! Hrste, drži! Nosi nas!
Vrati se! Nosi nas! Letimo! Dorodi! Sve se ljulja! Cijela kuća! Dorodi! Nosi nas gore! Letimo! Teta Ema! Tornado nas je spustio u neku čarobnu zemlju. A tko zna gdje smo to mi? A ne, sigurno ne, Toto. Mi nismo u Kanzasu. Jesi li ti dobra ili zla vještica? Pa ja uopće nisam vještica. Ja sam Dorothy Gale iz Kanzasa. A, onda je ovo vještica. Ovo? Ma ne, to je Toto, moj pas. Gledaj, ja sam sad malo zbunjena. Mene su pozvali zato što je nova vještica bacila kuću na zlu vješticu od istoka. I evo, ti si tu, tu je i kuća, a ono je sve što je ostalo od zle vještice od istoka. I sad bi žvakači htjeli znati jesi li ti dobra ili zla vještica. Rekla sam ti, ja uopće nisam vještica. Vještice su stare i ružne. O? A tko je to? To su žvakači. A ovo je njihova zemlja. Žvakačka republika u zemlji Oz. A smiju se zato što sam ja vještica. Zovem se Glinda. Ja sam dobra vještica od sjevera. A, jesi. Onda molim te oprosti, ja nisam nikad čula za lijepu vješticu. Ah, samo su zle vještice ružne. Žvakači su presretni što si ubila zlu vješticu od istoka i oslobodila ih ropstva. Ti si vrlo ljubazna, ali mora da je posrijedi neka zabuna. Ja nisam nikoga ubila. O, dobro, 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 ali tvoja kuća očito jest. A rezultat je isti. Pogledaj. Pa da, mora da joj je poklopila kuća. Što ćemo sad? Pa ništa. Ja bih je bila davno i sama ubila i oslobodila ove ljude, ali nisam mogla jer je zla vještica od istoka daleko moćnija bila. Ali te tema mi je pričala da su sve vještice već davno, davno pomrle. Ne, da? A tko je ta tema? To je moja teta s kojom živim od kad su mi umrli roditelji tamo u Kanzasu. Ne znam gdje je Kanzas, nikad nisam čula za tu zemlju. A, je li to civilizirana zemlja? Pa je. To objašnjava stvar. Mislim da u civiliziranim zemljama više nema vještica, ni čarobnjaka. Naša zemlja, srećom, nikad nije bila civilizirana. Zato među nama još uvijek ima vještica i čarobnjaka. A najveći među njima je vladar svih žvakača, veliki čarobnjak Oz. Oz. Ajde, slobodno izađite i zahvalite joj. Velika hvala, vječna slava.
obično neka haljina slava. Bila grulja je djevojčica slava. A bila je zla i odurna baba. Precizno ubojstvo, zbilja bajno. Baš si je onako ubila. Sjajno. Velika hvala! Junačko djelo! Za vješticu mrtvu pusu u čelo. Vještić je stanje. Pa mrtva, konkretno. Ubojstvo njeno, moralno korektno. Pravno, etički, bez dubioza. Bila je zla i glupa. Koza. Ti si nam sada heroina, mlada. Na glavnom trgu dajmo je bistu. Njezino ime na topli slobode nam dala ova mala. Tako je. Živjela, živjela, hvala, hvala. Hvala, hvala. Na vještici na nos. Kakav štos. Ravno s nebesa nama je pao dar. U to mjesto ovog ubojstva čar. Vješticu zdrobila ko palačinku. Bravo za tu klinku. Uništit ću ja i tebe i tvoje pseto! Svašta! Ova je mala djevojčica oslobodila žvakače ropstva. I njoj pripadaju crvene cipelice. Sigurna sam da imaju veliku moć i da si upravo po njih i došla. Crvene cipelice, moja sestrice! Biće sada samo moje. Gdje su? Gdje su? Gdje su crvene cipelice? Gdje su cipelice? Gdje su cipelice? Šit! Kod mene su, a pripadaju djevojčici. Kod nje će i ostati. Ugrabit ću ja njih. Uništit ću ja nju! Hoću, hoću. Ma gubi se odavde, gaduro. Znaš da ovdje nemaš nikakvih ingerencija. Nosi se odavde prije nego što i na tebe ne padne neka kuća i smlavite. Puj, puj, puj! Vidjet ćemo se mi još malo. Thank you.
ovo je grozno. Ja bi se sad rado vratila kući. A, bojim se da je to nemoguće. Morat ćeš ostati živjeti ovdje s nama. Ja ne bi. Ne plaćite, čarobnice mlada. I nama se srce slama od jada. Doroti mora poći u Smaragdni grad. Jedino bi joj mogao pomoći veliki Osa. A je li on dobar čovjek? On je dobar čarobnjak. A je li čovjek ili ne? Pa to ne znam jer ga nikad nisam vidjela. A kako ću doći do njega? Moraš pješačiti. Čekate dug put kroz zemlju koja je ponegdje lijepa, a ponegdje mračna i strašna. Obuj cipelice koje ti po pravdi pripadaju. One imaju veliku moć. Ja, nažalost, ne mogu poći s tobom. Sad ti se nitko neće usuditi nanijeti zlo, nakon što te poljubila vještica od sjevera. Put u Smaragdni grad popločen je žutim opekama, dakle ne možeš zalutati. Kad dođeš kozu, nemoj ga se bojati, nego mu ispričaj sve o sebi i zamoli ga da ti pomogne. A sad, sretno, mala moja! Dobro, onda. Onda, moj pas, Toto, i ja, Toto, idemo na put. Idemo. Zbogom, draga, i pazi. Samo po žutoj stazi. Samo po žutoj cesti gazi. Samo žuta. Kojim sad putem da mi je znati? Kojim putem? Dobar dan! Ti si nešto rekao? Naravno! Drago mi je da se upoznajemo. Kako si? Prilično dobro, hvala. A ti? Nisam dobro. Vrlo je mučno biti ovako nasađen na motku dan i noć i plašiti vrane. Pa zar ne možeš sići? Ne mogu, jer mi je ova motka zabivena u leđa. Ako je ti izvučeš iz mene, bit ću ti vrlo zahvalan. Evo, nije bilo teško. Hvala ti. Hop! Hop, i hopa. Osjećam se kao drugi čovjek. Ea, tko si ti, kamo ideš? Zovem se Doroti. Idem u Smaragdni grad. Zamoliti velikog Oza da me vrati kući. A gdje je taj Smaragdni grad i tko je Oz? Zar ti to ne znaš? Pa ne znam. Ja ne znam ništa. Ja sam od slame, mozga uopće nemam. Baš mi je žao. A što misliš? Ako bih ja pošao s tobom u taj Smaragdni grad, bi li mi Oz mogao dati malo mozga? Ma ne znam, ali možeš poći sa mnom ako hoćeš. Ako ti veliki čarobnjak Ozi ne da mozga, ne može ti biti gore nego sad. Točno,
A znaš, mene ti nije briga što su mi ruke, noge i tijelo ispunjeni slamom. Tako me nitko ne može ozlijediti. Ako mi netko stane na prste ili me ubode iglom, ja to ne osjećam. Ali neću da me ljudi zovu budalom. A opet, kako mogu išta znati ako mi u glavi samo slama umjesto mozga? Da imam mozga bar malo, što bi sve dao, što bi sve dao. Da imam mozga bar malo, što bi sve znao, što bi sve znao. Odluka svaka pa bilo koja, kriva ili prava, bila bi moja. Znao bih točno što želim reći, ne bih komunjen bacao riječi. Znao bih vidjet ono što gledam, znao bih čuti ono što slušam. Bio bi glavni u svome selu, makar u ovom starom odjelu. Čak i vrane, pa ja bih bio skoro bez mane, s pameti malo umjesto slame. Znao bih vidjet ono što gledam, znao bih čuti ono što slušam. Bio bih prvi u svome selu, makar u ovom starom odjelu. Shvaćam kako se osjećaš. A pođi sa mnom. Zamolit ću velikog goza da za tebe učini sve što može. Hvala ti. Daj da ti ponesem tu košaricu. Ja se i onako ne mogu umoriti. Pa ne boj se tota. On ti neće nikog ugristi. A ne, ne bojim ga se. Pa ne može ugristi slamu. Ali znaš, ima jedna stvar na svijetu koje se jako bojim. A reci mi, što te plaši? Upaljena šibica. Pazi, pazi. Gazi, gazi. Sve po ovoj. Žute stasi. Wow! Pa, što je to bilo? Ne znam, ali ako hoćeš možemo pogledati. Oh, nevjerojatno! To je drvosječa, izrađena od lima. Oh. Pogledaj ga! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Što to on kaže? Hajde, hajde! Hajde, hajde! Kadica s muljem! Hajde, hajde! Katica s mužem! Hajde, hajde! Kantica s uljem! O, pa tu je neka kantica. Pa, zasigurno želi da ga podmažemo. Mora da je zahrđao tako sav od lima. Pametno! Podmažimo mu najprije usta. Hvala, hvala, sto puta hvala. Ostajao sam ovako skoro godinu dana, a nitko me nije čuo, nitko mi nije došao pomoći. Pa što možemo učiniti za tebe? Kad bi mi samo podmazali vrat.
Još kad bi mi podmazali zglobove. Držao sam ovu sjekiru svo vrijeme od kako sam zahrđao. Jo, kako mi godi što je napokon mogu spustiti. Kad bi mi još podmazali zglobove na nogama, potpuno bi se oporavio. Bio bi ostao ovdje, zna uvijek da vi niste naišli. Spasili ste mi život. Hvala, hvala, hvala. A otkuda vi ovdje? Mi idemo u Smaragdni grad, k velikom ozu. A zašto želite k velikom mozu? Ja bih htjela da me vrati kući, a strašilo želim malo mozga. I ja mislite da bi meni oz mogao dati srce? A možda bi mogao. A njemu je to sigurno jednako lako kao i dati strašilo malo mozga. Jo, pa da. E, ako me primate u svoje društvo, i ja idem s vama u Smaragdni grad zamoliti oza da mi pomogne. Dođi! Biće nam čast. O, zaboravio sam svoju kanticu s uljem. Ako padne kiša, mozga. Imaš li ti mozga? Evo, nema. Nema, ma neko sam ti imao i srce i mozak. A budući da sam iskušao jedno i drugo, ja bi ti radije srce. Jedem kod velikog oza da mi da mozga, jer mozga uopće nemam, pa ću ja radije zabrati taj mozak. Jer što će budali srce kad ne znaš što bi s njim? Ja ću radije srce. Mozak ti nikoga ne usrećuje, a sreća, to je najbolja stvar na svijetu. Idemo, borite se, hajde, borite se sa mnom, idemo, hajde, ko će prvi, idemo, hajde, hajde, dođi, hajde, borit ću se sa jednom rukom ako hoćeš, ma borit ću se i na jednoj nozi, ma borit ću se zatvorenih očiju. Šta je, uplašeni ste, bojite se, šta je, potegao bi sjekirom, potegao bi sjekirom. A koliko dugo ostaješ svjež u toj konzervi? Koliko? Ajde, bori se ti, izvek, ketamo vreću željeza. Ma idi, ja sam jedan sam. Ma daj, makni se. Šta je? Prišuljao bi se, Ma ostavi nas na miru. Hej, sram te bilo da se nisi usudio ugristi tota! Tako golema zvijer, a napada jednog psića. Zašto si me udarila? Pa sada mi krv ide na nos, vidi. Ma ne ide ti nikakva krv. Ide. Ej, jesi cmizdravac. Pa nisam ti udario tog tvog psića. Nisi, ali si htio. Ti si obična kukavica. Znam da sam kukavica, dobro, oduvijek to znam. Baš me briga. Kad samo pomislim, odnosno da si udario ovo jadno strašilo, ispunjeno slamom. Molim? Zar je slamnato? Naravno da je slamnato. Aj, zato se tako zavrtilo i palo, jel? Pa bio sam iznenađen kako je samo tako pao. Super. A ovaj drugi? Od čega je on građen? Jel on isto slamat? Ne, on je od lima. Pa mogao me zatupiti kanđe, vidi. A tko je taj mali zbor koji ti se toliko sviđa, To je Toto, moj pas. Pa dobro.
Sad da ga malo bolje pogledam, uopće nije tako strašan. A zašto si ti takva kukavica? A pojma nemam. Valjda sam se takav rodio. A znaš, sve ostale životinje u šumi. One vam misle da sam ja jako hrabar i strašan, zato što se za lava općenito kaže da je kralj životinja. A ja sam uvidio da se svako živo biće na smrt preplaši kad ja rikerem i onda pobignu glavom bez obzira. A zapravo, oni ne znaju da je meni još gore nego njima. Ja se toliko bojim. Eto, to ti je malo velika tuga. Ali ja kad sam vam ljudi u opasnosti, meni vam srce toliko lupa kao da će iskočiti. Ja, možda imaš srčanu bolest. Možda. Ne, ali to je dobro. To dokazuje da imaš srce. Evo, recimo ja, na primjer, ja nemam srca, pa ne mogu biti ni srčani bolesnik. Pa to znači, kada ja ne bih imao srce, možda ne bi bio kukavica. Pa možda ne bi bio kukavica. Ha? Da imam srca, bio bi pravi, jedino srce ljubav slavi. Ako ga nema, život je kazna. Samo si kanta, livena prazna. Ničega gladan, ničega štedan. Hladan i bjedan, ničega vrijedan. Dao bi sve za otpucaj srca. Srca što tuče, toplo i jako. Dao bi sve da ponovno volim. I da na svijetu nisam te tako. Srce, srce, da mi se da. Sve za otkucaj srca. Srca što tuče, toplo i jako. Da bi sve da ponovo voli. I da na svijetu nisam te tako. Srce, srce, da mi se da. Život bez srca, tužna je proza, i zato sada idem do oza. Bravo, to je ja. Da imam hrabrost, bio bih velik, bio bih čvrst, čvrst ko čelik. Ne bi me bilo briga što misle, iza leđa kome se vrijeđa. A imaš li ti mozga? Pa, koliko ja znam imam. Da. Ali nisam se baš imao prilike uvjeriti u to. Ja idem velikom ozu da mi da malo mozga jer mi je glava ispunjena slamom.
Ja idem da mi da malo srca. Ja ću ga zamoliti da mene i tota vrati kući u Kansas. Aha, pa onda bih ja možda mogao početi s vama k tom ozu, a? Moj život, ljudi, je nepodnošljiv bez trunke hrabrosti. A? Kozu. K velikom ozu. Aha, k velikom ozu. Aha. Pazi, pazi. Gazi, gazi. Sve poboj. Žute znaci. Svi ko jedan. Makovi, kako su prekrasni. Iznenada gle, dobro mi je sve. Iznenada mek, ništa ne brine. Šaljem poljubac, svijetu dalekom. I na plesnima zaspati ovdje, umrijeće ako ga budu odisali. Tako je, ovaj miris je za njih smrtonosan. Samo malo da legnem. Evo Toto. Pa Toto već spava. Dorothy, ja jedva držim oči otvorene od ovih makova. Meni i tebi miris ne može ništa jer nismo od krvi i mesa. Mi ćemo pojeti malo, ali ako ti zaspiš, bit ćeš pretežak za nošenje. Potrči, Lave. Lave, potrči. Idi, Lave, care! Za njega više ništa ne možemo učiniti. Pretežak je da bismo ga ponijeli. Morat ćemo ga ostaviti ovdje da sniva za uvijek. Groz. Bio nam je pravi prijatelj. Ali što je tu je? Moramo dalje. Vrte u krug. Na kopi. Mirisni na kopi. Toto, toci. Vrte u krug.
tako ostaviti. Joj, moramo se nečemu dosjetiti. Mora biti neke pomoći. Pomoći. Pa netko mora imati moći za pomoć. Da, netko ima moći i može pomoći. Glinda! Dobro uvijek dolazi u pomoć dobrima. Svik! Sretna vam Božić, gospođo. Sretna vam god. Ajde, što? Nisam ja ovo? Šta je ovo već zima? Zar sam ja lavo? Zar sam ja medvjed zapravo? Se već snijeg počeo, jer ovo zima. Nije, to sam ja, Glinda, dobra vještica od sjevera. Uvenula sam makove hladnim vremenom da se ti probudiš. A sad, idite odavde što prije! Što prije! Pazi! Gazi! Sve je po ovoj žutoj stazi. Sviko jedan sad u korak neku ritmu srce lupa lijeva desna noga stupa. Sve je dobro. Što tražite u palači Smaragdnog grada? Došli smo ovamo vidjeti velikog oza. Dugo je vremena prošlo od kad je itko zatražio da vidi oza. On je moćan i strašan. Pa ako ste došli po kakvom bezvrijednom ili budalastom poslu da ometate mudra razmišljanja moćnoga čarobnjaka, on bi se mogao naljutiti i uništiti vas. Ćasko. Ali naš posao nije ni budalast, ni bezvrijedan. Radi se o vrlo važnim željama, a rekli su mi da je Oz dobar čarobnjak. No, takav jest. I on vlada Smaragdnim gradom mudro i dobro. Ali ako ste došli kao nepošteni ili ako ste mu bilo što rekli, on mogao biti jako strašan. Pa ja sam čuvar vrata. I s obzirom da ste zaiskali vidjeti velikog oza, moram ga obavijestiti o vašem dolasku. Dođite, pokazat ću vam put do palače. Ali prvo morate staviti naočale. Zašto naočale? Ne budete li stavili naočale, zaslijepit će vas sjaj i veličina Smaragdnog grada. Čak i stanovnici Smaragdnog grada moraju nositi naočale danju i noću. Kujiš ono, evo? Štovani glazbenici, to se odnosi i na vas. Jer u slučaju da ne stavite zelene naočale, zaslijepit će vas sjaj i veličina Smaragdnog grada. Na moj znak, naočale stavi! Ha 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 ha
osjećajte se kao kod svoje kuće. Za vas će se potruditi zelena djevojka. Ona će vam pomoći da pristojno izađete i da se poklonite velikom čarobnjaku! U što sam dobar. Dobar dan, stranci! Dobrodošli u Smaragdni grad! Like! Prijestolnicu velikog Oza. L-O-L. Prepustite se, molim, našim salonima za uljepšavanje, kako biste bili ravni svim stanovnicima ovog velebnog grada. Morate biti lijepi, kako ne biste naljutili velikog Oza kad stupite pred njegov strašni lik. Oprostite, da? Evo imam jedno malo pitanje. A recite, jeste li vi ikada vidjeli Oza? Nisam. On ne dopušta nikome da ga vidi. Čak ni onima koji ga uslužuju. Znaš, Oz je veliki čarobnjak i može sve što hoće. Tako neki kažu da je nalik na... Ticu! Drugi kažu da izgleda kao... Slog! O da, nekima je poput... Mačka! A drugima je kao lijepa vila, da? A nekima kao... Dobri duh! No, tko je pravi Oz kada je u svom stvarnom liku, ne zna nitko žive. To je vrlo neobično! A zašto vi želite vidjeti velikog Oza? Ja bih htio malo mozga, ali mi bih htio srce. A ja bi, gospođo, ako baš nije neki problem, ja bi malo hrabrosti, a Dorothy bi išla kući. To Ozu neće biti nimalo teško. Mozga ima i više nego što mu treba. Da! Hrabrost drži u jednoj boci. Boci!
prekrivenoj zlatnim tanjurom. Zlatom! Srdaca ima u raznim oblicima. No, što se tiče povratka kući... Ne znam, no sigurna sam da će Oz iznaći pravo rješenje. Wow! Wow! Opo! To je znak. Morate ući u prijestolnu dvoranu. Veliki Oz će sada primiti Dorothy i njezine prijatelje. Ja sam Oz, veliki strašni. Tko si ti i zašto me tražiš? Ja sam Dorothy, mala. Po pomoć. Što želiš da učinim? Pošalji me natrag u Kansas, moje teti Em i tetku Henryu. Zašto bi to za tebe učinio? Pa zato što si ti jak, a ja sam slaba. Zato što si ti velik čarobnjak, a ja sam mala bespomoćna djevojčica. Ali bila si dovoljno jaka da ubiješ zlu vješticu od istoka? O, pa to se samo dogodilo, to nisam mogla spriječiti. Dobro, odgovorit ću ti. Nemaš pravo očekivati od mene da te pošaljem natrag u Kansas ukoliko ne učiniš nešto meni za uzvrat. U ovoj zemlji svatko mora platiti za ono što dobije. Ako želiš da uporabim svoju čarobnu moć kako bi te poslao doma, ti moraš prva nešto učiniti za mene. Pomozi meni da ja pomognem tebi. Što moram učiniti? Ubij zlu vješticu od zapada. A to ne mogu. Ubila si zlu vješticu od istoka i nosiš crvene cipelice koje imaju čarobnu moć. Sada je ostala još samo jedna zločesta vještica u ovoj zemlji. Kada ju ubiješ, poslaću te natrag u Kansas. Prije ne. Ako je ti koji si tako velik i strašan, ne možeš ubiti. Kako očekuješ od mene da to učinim? Ne znam, ali to je moj odgovor. I dok zločesta vještica ne umre, nećeš ponovno vidjeti svoju tetu i tetka. Zapamti da je zločesta vještica zla. Užasno zla. I treba ju ubiti. A sada, idi. I ne traži da me ponovno vidiš dok ne obaviš svoj zadatak. Ja sam Oz, veliki strašni. Ko si ti? Zašto me tražiš? Ja sam strašilo, ispunjeno slamom, mozga uopće nemam. Pa sam došao tebi kako bi mi ti dao malo mozga u glavu umjesto slame i kako bih mogao biti kao i svi drugi u tvom carstvu. Nikada ne činim usluge bez uzvrata, ali ovoliko ti mogu obećati. Obdarit ću te tako velikim i dobrim mozgom da ćeš biti najmudriji čovjek u zemlji Oza ako za mene ubiješ zlu vješticu od zapada. Pa ja sam mislio da si rekao Dorothy da ona ubije tu vješticu. Jesam. Nije mi bitno tko će ubiti. Ali dokle god nije mrtva, neću ti ispuniti želju. A sada, idi. I ne traži da me ponovno vidiš dok ne zaslužiš mozak koji toliko žarko želiš. Još jedna žrtva. Ja sam drvosjeća i napravljen sam od lima, pa nemam srce i ne mogu voljeti. Pa kad bi mi mogao dati srce da budem kao i ljudi. Moraš zaslužiti to srce, ako ga zaista želiš. A kako? Pomozi Dorothy da ubije zlu vještica od zapada. Kada vještica bude mrtva, dođi k meni, ja ću ti dati najveće i najljubaznije srce u cijeloj zemlji Oz. Ja sam Oz, veliki i strašni. Što hoćeš od mene, ti plačljivo stvorenje? Ko ja? Ja. Da! Evo ga. Što hoćeš? Ma, zapravo ništa. Ništa. Evo, ako baš moram reći, evo ga, ja bi, ako je moguće, malo hrabrosti. Ha? Ha? Donesi mi dokaz da je zla vještica mrtva. I u tom trenutku daću ti hrabrost. No. Ali, toliko dugo dok vještica živi, ostaćeš kukavica! A nemojte, molim. Šta ćemo sad? A? Šta ćemo sad? Što ćemo sad? Limi, šta ćemo sad?
Pa daj misli. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? E, Znam! Sigurno ste dobili zadatak da uništite zlu vješticu zapada! Gadno, ne znam. A što ako mi to ne možemo? Što ako mi to ne možemo? Pa onda ja nikada neću dobiti svoju hrabrost. A ja nikada neću dobiti svoj mozak. A ja nikada neću dobiti svoje srce. A ja nikada neću vidjeti tetu Emi, tetka Henrya. Pazi, molim te. Suze će ti pasti po zelenoj svilenoj haljini i ostaće ti mrlje od njih. Ma sramot. Znam! Onda je najbolje da pronađemo zlu vješticu i uništimo ju! Fuj! A koja cesta vodi do zle vještice od zapada? Nema ceste! Nitko ne ide tim putem! Kako ćemo je onda naći? O, ja sam sigurna da će ona pronaći vas i pretvoriti vas u svoje robove. E pa možda i neće, jer kao što je rekao Lav, mi nju mislimo prvo uništiti. A to je onda druga stvar, ali pazite se, ona je pokvarena i divlja. Divlja? Divlja, divlja. Divlja? Divlja, divlja. Izgleda da je divlja. I mogla bi vam onemogućiti da ju uništite, ali idite vi tamo prema zapadu, gdje se sunce spušta i ne možete promašiti. Doviđenja i zbogom. I ne zaboravite donijeti metlu kao dokaz da ste je uništili. Good night and good luck. Pasi. Kazi, sve po ovoj žutoj stazi.
Ljubo. Na njih je mislila zla vještica. Oni su njezina želja. Koju je omogućila zlatna kapa. Zgrabimo ih! Ugrabili, mili moj. Slomila sam limeno. Izgladnjela sam lava. Raščerupala sam strašilo. Moram smanjiti pušenje. Samo Doroti ne mogu nauditi nikako. Glinda je poljupcem u čelo moćnu zaštitu dala. Odurna je mala. Ali što da radim, što da radim? Kad bih barem mogla ugrabiti crvene cipelice što ih Doroti nosi, one bi mi dale više moći. Ali ona ih nikada ne skida, osim kada se kupa. Ali tada joj ne mogu prići ni blizu. Nisam tako glupa. Jer kad bi name samo i kap vode pala, otišla bi s ovog svijeta, otopila bi se ko šumeća tableta. Kako ih ugrabiti? Kako ih ugrabiti? Ideja! Napravit ću ovdje nevidljivu šipku. Pa kad Dorothy uđe u prostoriju, spotaknut će se pasti, a ja ću onda ugrabiti cipelice. Epe, zuzi, zazi, zik! Doroti zlato! Doroti zlato, dođi srce, dođi srce! Vrati mi cipelicu! To je sada moja cipela! Ti si zločesto stvorenje, vrati mi cipelu! Ne pada mi na pamet, a uskoro će i druga biti moja. Tukla si me i mučila. Cijeli dan radim za tebe, vrati mi cipelicu. Ne pada mi na pamet. Zašto si takva prema meni i mojim prijateljima? Odgovori, Rugobo! Mulim? Rugobo? Sad ćeš vidjeti ko je Rugoba. Glupi lav još ne pristaje da ga upregnem kao konja. Ali ja ću ga izgladnjati do smrti, pa će već pristati. Od strašila ću napraviti madrac. Ali imenog ću pretvoriti u kantu za smeće. Ne možeš nam ništa. Ne bojimo te se. A ne bojite me se. Pa vidi kako strašilo drhti. Ne, on se ne boji. Pa njemu je sigurno hladno. Sad će tebe teta vještica ugrijati, mal. Sad će tebe teta vještica ugrijati. Dođi, milo, dođi. Ne! Dođi. Što si učinila? Što si učinila? Voda je na me pala. Oprosti, oprosti, jako mi je žao. A zar nisi znala da će me voda otopiti? Ne, nisam. Otkud sam to mogla znati?
Dakle, za 54 sekunde ja ću biti potpuno rastopljena. Cijeloga života bila sam moćna i divlja, a sada me uništila jedna obična djevojčica. Napokon smo slobodni. Idemo. Lave. Ovo je grozno. Ovo je grozno. Ti sutra. Idemo, slobodni smo. Slobodni smo. Slobodni smo, tata, slobodni smo. Idemo sad u Smaragdni grad. I oznam napokon može ispuniti želje. Idemo. To? Što je bilo? Ha? Što je bilo? Što se te... Toto, pa ti mi nešto želiš reći? Pa da, njena metla. Pa da nije bilo tebe, zaboravili bi glavni dokaz da je zla vještica od zapada zaista... Ti si najpametniji psić na svijetu. Idemo, Toto. Ha? Kako lijepa kapa. Puno je bolja od one koju je teta Ema nosila nedjeljom u crkvu. Toto, idemo kući. Idemo, idemo kući. Ko te gazi? Ko te tlači? Ne srećam se tvojom gosti. Utjera ti strah u kosti. Uvijek ima netko veći. Netko lafan. Kakva bijeda, kakva tuga. Kad si svima samo sluga. Vi ste se vratili? Pa zar ne vidiš? Ja sam mislila da ste išli zloj vještici od zapada. I jesmo. I ona vas je pustila da odete? Nije se mogla usprotiviti jer se rastopila. Rastopila? Aha! Zbilja dobra vijest. A koju je rastopio? Dorothy! Ideš. Oz! Nebesa! Nebesa, to je on! Veliki Oz! Moramo vas napustiti! Doviđenja! Doviđenja! Ja sam Oz! Veliki strašni! Što hoćete od mene? A gdje si ti? Ja sam svugdje, ali za obične smrtnike nisam vidljiv. A došli smo da održiš svoja obećanja, Oze. Joj, kako je to iznenada došlo. Čujte, dođite k meni sutra. Treba mi vremena da razmislim. Ma već je imao dosta vremena. Tako je, mi više nećemo čekati ni jedan dan. Mora održati obećanje koje nam je dao. Mora! Ko su ti? Ja sam Oz, veliki i strašni. Ne moram ja udariti! Učinit ću sve što želite! A zar ti nisi veliki čarobnjak? Nisam ništa od toga. Pretvarao sam se. Pretvarao? Psst, draga moja! Ne govorite tako glasno, mogli bi te čuti, a to bi ovo propastilo. Oni misle da ja jesam veliki čarobnjak.
A zar nisi? A ne, drago dijete, ja sam samo običan čovjek. Pa to je grozno. Pa kako ću ja dobiti svoj mozak? Kako ću ja dobiti svoj hrabrost? A ja svoje srce? Pa kako ću se ja vratiti kući? A dragi prijatelji, molim vas, ne govorite o tim sitnicama. Mislite o meni i o strašnoj nevolji u kojoj sam se našao jer sam raskrinkan. Moja velika greška što sam vas uopće pustio u prestolnu dvoranu. Ja obično ne puštam ni svojim podanicima da me vide. Tako vjeruju da sam nešto prestrašno. Ljudi. To je grozno. Grozno. Ti bi se trebao stiditi što si takva varalica. A i stidim se. Ali mi ništa drugo nije preostalo. Moram vam ispričati svoj život. Ja sam bio upravljač balona, ali mi se užas zamrsila i nisam se mogao spustiti. Letio sam zrakom cijeli dan i cijelu noć. Vjetar me nosio. Ujutro sam se spustio u nekoj nepoznatoj, krasnoj zemlji. Kad su ljudi vidjeli da dolazim s oblaka, mislili su da sam veliki čarovnjak. Naravno, pustio sam ih da tako misle. Zahtijevao sam od ljudi da nose zelene naočale. Tako je sve što su vidjeli bilo zeleno. Pa zar ovdje nije sve zeleno? A ništa zelenije nego u bilo kojem drugom gradu. Ali grad je lijep i... ljudi me vole. Ja mislim da si ti vrlo zločest čovjek. Nisam zločest. Ja sam zapravo jako dobar čovjek. Ali sam jako loš čarobnjak. A zar mi ipak ne možeš dati malo mozga? O, strašilo! Pa samo malo, to sam malo. No, dobro, ja nisam osobi čarovnjak, kao što rekoh. Ali ako dođeš ovamo, na ovaj stol... ispunit ću ti glavu mozgom. Ne mogu ti... međutim, reći kako ćeš ga upotrijebiti, to ćeš morati otkriti sam. Gaudeamus! Kupinom glasi! A na treću plus 3a na kvadrat b plus 3ab na kvadrat plus b na treću! Juhu! Ja sam postao sasvim drugi čovjek! A što ti to viri iz glave? To je dokaz moje oštroumnosti. A onda bih ja mogao, kad bi sad malo mogli meni dati hrabrosti. Ajde, no, ti si jako hrabar! Siguran sam! Jedino ti nedostaje samopouzdanja! Ispi! Ispi! Lakše, Vlade, lakše. Šta je to? Kad se to nađe u tebi, daće ti hrabrost. Upa. Kako se sada osjećaš? Kolaf. A moje srce. Srce. No što se toga tiče, mislim da si u krivu što želiš srce. Srce uopće nisu praktična i mogu se slomiti. To je stvar procjene. Ja bih podnosio svu nesreću svijeta samo da dobijem to srce. No, dobro. A je li to dobro srce? Vrlo dobro srce. Pa eto, hvala vam. Hvala doktore. Hvala doktore. Hvala doktore. Vama treba da se već pomesti. Hvala. A sad, kako ću se ja vratiti kući?
kući. Dorote. Vrati te kući. Ja. Ti si došla zrakom, ja sam došao zrakom. Balon! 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 Da ćemo izraditi veliki balon. U palači ima svile u izobilju, a baloni se izrađuju od svile. Kada nam sašiju balon izrade košaru, napunit ćemo ga toplim zrakom i odletjeti odavde. Hvala. Hvala još jednom. Evo, meni se stvarno hvala. Idite, idite prijatelj. Idite, idite. To što vidiš, to sam ja. Tek običan čovjek koji drugi. Tek običan čovjek s lanama. Ni velik, ni važan, ni moćan, ni strašan. Nisam. Moj život je roman. Teško je, teško istinu kriti, izmišlja neko vječito biti. Ugoran sam od samoće i od ovih prevara, sad otiće li negdje daleko, otiće li što ne sudi, svi smo mi samo ljudi. Ma to si što jesi, sa sobom sretan, budi. Teško je, teško živjeti nešto, ubiti nešto, da drugo si nešto. Moj narode, ja idem posjetiti svoga brata, također čarobnjaka, koji živi u oblacima. Dok sam odsutan, vladat će strašilo, mudro i dobro. Zapovijedam da ga slušate kao što biste slušali mene. Toto! Toto! Ne mogu otići bez Tota! Požuri se, Doroti, balon će poletjeti! Ne mogu otputovati bez Tota! Toto! Toto! Hajde, Tota! Hajde, Doroti! Gdje je Toto? Ma ne mogu otputovati! Doroti, požuri se! Užak popušta! Ne mogu otići bez Tota! Ne idi! Ne idi, vrati se! Ne mogu se vratiti! Ne mogu se vratiti, draga moja! Prekasno je! Ja letim! Letim! Odlazim! Spoko! Ja letim! Let's
Bio je to posljednji put da smo vidjeli Oza, velikog čarobnjaka. Otišao je zauvijek. Kad bi još samo Dorothy bila sretna ovdje u Smaragdnom gradu, pa bismo svi zajedno mogli biti sretni. Ali ja ne želim živjeti ovdje. Želim se vratiti u Kansas i živjeti s tetom Em i tetkom Henrijem. Dobro, kad bi bar postojala nekakva dobra vještica, mislim, ono, baš dobra vještica. Glinda, kako se to prije nisam sjetila, a kako ćemo je naći? Ja možda samo u mislima. U srcu je treba dozvati, pa će ona doći. Valja. Što mogu učiniti za tebe, dijete, drago? Glindač! O, Glinda, kako sam sretna što te vidim. Da znaš što sam sve proživjela na putu. O, znam! No, jedina mi je želja da se vratim kući. Teta Ema sigurno misli da mi se nešto strašno dogodilo i nosi za mnom crninu. A ako ova žetva nije bila prošla, bolje od prošle, ma teta Henry uopće nije imao novaca da joj kupi crninu. Neka bude blagoslovljeno tvoje dobro srce. Sigurna sam da ti mogu reći kako ćeš se vratiti kući u Kansas. Tvoje će te crvene cipelice prenijeti preko pustinje. Da si znala njihovu moć, mogla si se vratiti svojoj teti Emi prvog dana kad si dospjela ovamo. Da, ali onda ja ne bih dobio svoj mozak i još bih uvijek stajao u polju onog seljaka. A ja nikada ne bih dobio srce, stajao bi u onog šumi zahrđao u sve vijeke vjekova. Da. Amen. A ja nikada ne bih dobio hrabrosti, onda mi nijedna životinja u šumi nikada ne bi uputila lijepu riječ. Da. A ja nikada ne bih stekla ovako divne prijatelje. Najbolje prijatelje na svijetu. Ove crvene cipelice imaju čudesnu moć da te u tri koraka mogu odnijeti na bilo koje mjesto na svijetu. Pritom, svaki korak traje koliko i treptaj oka. Treba samo tri put lupnuti petom o petu. Zapovjedi cipelicama da te nose tamo kamo želiš. Ako je tako, odmah ću zapovjediti da me odnesu doma u Kansas. Jedno mora doći kraj, ostaje nam samo još ovaj zadnji zagrljaj. Sad samo sanjaj, sanjaj kad si sam. Sanjaj, sanjaj kad trebaš lijek. Čuvaj, čuvaj u srcu svoj ovu sliku. Thank you.
veliku za Ti Mejtanu, milo moje strašilo, volim te, Labe! Lime mi, nemoj plakati, zakrčat će ti usta! Jedan! Kako ćete meni dostati, dragi prijatelji? Dva! Bogom! Tri! Cipelice, nosite me kući! Teta Ema, teta Henry, vratila sam se. Dorothy, Dorothy, dijete moje najdraže. Dorothy, vratila si se, vratila si se. Ajde, tako te dugo nije bilo, Dorothy. A izgubila si cipelicu. Otkuda si došla? Iz Ozove zemlje. O, teta Ema, tako sam sretna da sam napokon kod kuće. Nekom nježnom